Dragan Radulović, istinski heroj djetinjstva mnogih generacija. Pjesnik, fotograf, slikar, televizijski voditelj, urednik. Bio je kao malo ko predan radu sa djecom i za djecu. 20 godina otkako nas je napustio, a njegov dobri duh još uvijek živi među nama. Nismo ga zaboravili. Ovih dana u Podgorici održava se manifestacija Dani Dragana Radulovića. Zato vas danas zajedno sa drugarima iz vrtića i osnovnih škola Podgorice vodimo u carstvo njegove poezije, na krilima mašte do nekih ljepših i humanijih svjetova. Uživajte! Dragan Radulović, jednom ćeš moći da kupiš kišu. Pronalaze ljudi čudesa. Izmišljaju, grade i pišu. Šta će raditi ta nebesa? Jednom ćeš moći da kupiš kišu. U prodavnicu prvu svrati. I njem ispreja dano kiti. I sreću možeš kupovati. I sjetu će ti izmjeriti. Možeš kupiti pahulje snježne i frtalj kila sunčevih zraka, pa povjetarce neke nježne i pola kila prvog mraka. Jednom ćeš moći da kupiš more, zvijezde, dane, zore i svice. I dok se radnje ne zatvore, kupi osmijeh za svako lice. Ćete se nasmijati od reda, jer slijedi recitacija naočari moga djeda. Moj djed ima važne stvari, lušta i naočare. I svakog mu džepa vire, lomi stakla i okvire. Kad su neke tako zgodne, kaže viđu kao podne. S drugim vidim ide neko, e te su mu sad daleko. S ovim vidim svaku čizu, e ove su mi bal za boizu. Naočare i šudna sprava, sa ovima viđu mrava. Jedne puno znaše djedu, za šitanje, za pobjedu. Povarši djed tumara, ponekad bez našara. Zagubiš jutic kvači, ma gdje su mi duge oči? Bez cvikela to je mola, kao kuća si bez plozova. Kad ih tuli, smiju sine, kaže vidi da je od daljine. Gledam jednu samu lastu, a sami su tužni, znam. U samoći suze rastu, ja ne volim da sam sam. Sam djedica parkom šeta, samo sunce trne plam. U samoći sjeta cvjeta, ja ne volim da sam sam. Kao da je nešto boli, sama lasta nebom kruži, nek samo je kogod voli, hoću s vama da se družim. Gledam jednu samu lastu, a sami su tužni, znam. U samoći suze rastu, ja ne volim da sam sam. Tražim poštovanje, daj odrasli svijete, budi jednom dijete. Moćan si ko čelik, sve ti nešto fali, budi jednom velik kao što su mali. Sve su tvoje slike, tužne više manje, za male velike tražim poštovanje. Dok java maršira kroz male živote, djeci treba mira, ljubavi, dobrote. Kad sja dječje oko, brige rastu manje, za djecu duboko tražim poštovanje. Daj odrasli svijete, budi jednom dijete.
zelena pjesma. Čuvaj plavo more neba i sunce od zlata suva. Čuvaj drvo jer ti treba, čuvaj da te čuva. Čuvaj polje, potok, travu, stavi cvijet iza uva. Čuvaj pčelu, ribu, kravu, čuvaj da te čuva. Čuvaj mir i listić zelen, što pleše kad vjetar duva. Čuvaj pjesmu zvanu jelen, čuvaj da te čuva. Pa će novo ljeto baš tebe da čeka, čuvajući sve to ti čuvaš čovjeka.